SDP traži ostavku prvog potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka, prozivajući ga za sukob interesa u slučaju INA-MOL, a predsjednik Buza iz HSLS-ovog pretrčao u klub zastupnika Bandićeve stranke Solidarnosti i rada, te najavio preslagivanje vlasti. Djelovanje HSS-a u Vukovaru i prijam novih članova, tema održane konferencije za novinare na kojoj je obznanjen prijam 30 novih članova, ali i prekid svih koalicijskih sporazuma u Vukovaru. Predavanje na temu Hrvatska i fondovi Europske unije izazvalo veliko zanimanje među studentima Vukovarskog veleučilišta Lavoslava Ružičke. Djeca dječjih vrtića Vukovar 1 i 2 pokazali kako provode dane u vrtiću, sve u okviru dana dječjih vrtića. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. I danas vrlo uzburkano na političkoj sceni. SDP traži ostavku Tomislava Karamarka zbog afere konzultantica, a predsjednik Buza Milivoj Špika iz HSLS-ovog prešao u klub zastupnika stranke Milana Bandića, stranke Solidarnosti i rada, te najavio preslagivanje vlasti. Više u nastavku. Klub zastupnika SDP-a zatražio je danas u Saboru ostavku prvog potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka, prozivajući ga da je zbog poslova svoje supruge Ane Šarić s MOL-ovim konzultantom Jozom Petrovićem privatne interese stavio ispred nacionalnih. Tomislav Karamarko je privatni interes i vlastiti džep stavljao ispred javnog interesa i zbog toga mora otići. Ukoliko ne ode, odnosno ukoliko pokaže krajnji prijezir prema hrvatskim građanima i njihovim interesima, tada će klub zastupnika SDP-a u Saboru pokrenuti postupak njegova opoziva, rekao je SDP-ov Peđa Grbin. Predsjednik i jedini zastupnik bloka Umirovljenici zajedno Milivoj Špika prešao je danas u klub zastupnika stranke Bandić Milan 365 stranke Solidarnosti i rada, a odmah potom ustvrdio je kako već postoji nova parlamentarna većina, no tko tu većinu čini za sad nije želio otkriti. Iz HSLS-a, čije klub zastupnika Špika danas napustio, poručuju kako neće sudjelovati u preslagivanju u kojem će Bandić voditi glavnu riječ. HDZ i Most pak kratko su komentirali Špikine navode. HDZ-ov primjerice Željko Diliber kaže, ne znam ništa o Špikinim izjavama o preslagivanju. Inače, u pregovorima s Milanom Bandićem i ulasku u njegov klub zastupnika je i Milan Rašković, nezavisni zastupnik srpske manjine. Europska banka za obnovu i razvoj povećala je procjenu rasta hrvatskog gospodarstva u ovoj godini na 1,5%, dok je u prethodnim prognozama očekivala 0,5%. Navodi se kako je lanjski rast hrvatskog BDP-a za 1,6% bio potaknut boljom nego što se očekivalo turističkom sezonom, snažnijom inozemnom potražnjom i niskim cijenama nafte. U ovoj i idućoj godini spomenuta banka sada očekuje rast BDP-a za 1,5%. Oporavak osobne potrošnje bit će poduprt nižim cijenama nafte i nastavkom deflacije, a izvoz će rasti zbog daljnje integracije hrvatskih kompanija u europsko tržište i većem turističkom priljevu zbog sigurnosnih rizika u konkurentskim turističkim destinacijama. Djelovanje HSS-a u Vukovaru i prijam novih članova. Bila je tema konferencije za novinare koje su uz čelne ljude gradske i županijske organizacije HSS-a nazočili i predsjednik regionalne organizacije HSS-a Zvonko Pongrac i predsjednik HSS-a Krešo Beljak. Osim što su se pohvalili s 30 novih članova, vukovarski HSS-ovci izjavili su da su nezadovoljni dosadašnjom suradnjom, odlučili prekinuti sve sporazume vezane uz koalicije u gradu Vukovaru. Ovi ljudi nova su snaga vukovarskog HSS-a, no s njima neće stati jačanje infrastrukture stranke. Cilje, kako je naglašano, do lokalnih izbora zadržati i ojačati poziciju najjače stranke centra u Vukovaru. Do lokalnih izbora čelništvo HSS-a uvjereno je da će dosegnuti brojku od najmanje 300 do 400 članova. A da su započeli s preslagivanjem redova, potvrdili su to i odlukom kojom su poništili potpisane sporazume o koaliciji u Vukovaru. Od ovog trenutka HSS nije u nikakvoj koaliciji u gradu Vukovaru i da se počinje pripremati samostalno za izbor. Naša jedina zamjerka, dodaje Volarević, što nas se nije uključilo u priču da radimo u interesu građana, a ne za funkcije. Njih, Volarević kaže, nismo tražili. Što nam je bio cilj ove
konferencije za medije. Prije svega poslati poruku ovdje u gradu Vukovaru da suradnja nije na onoj razini na kojoj smo željeli da bude. Za razliku od suradnje na razini županije, za koju je Kelić rekao da je dobra, naglasio je da HSS jača svoje redove, te da je to poruka koju žele poslati svim političkim strankama, ne samo u Vukovaru, već i na razini županije i Hrvatske. Dok neki drugi imaju problema sami sa sobom, mi kroz ovih godinu dana do lokalnih izbora želimo na području Vukovarsko-srijemske županije ojačati HSS, želimo u svakoj općini, u svakom gradu biti dio vlasti. Gospodin Kelić je rekao da ćemo biti prisutni u svakoj općini. Bićemo prisutni u svakoj kući, u svakom sokaku, u svakom zaselku, na svakoj pustari, u svakom selu i u svakome gradu. Mi nismo stranka sela, mi smo stranka hrvatskog naroda. Beljak je komentirao i aktualnu političku situaciju u Hrvatskoj. Na sceni je, kako je rekao, nažalost, takozvano ukorjenjivanje, odnosno uhljebljivanje ljudi na određene funkcije. I to je tvrdi razlog zašto država ne funkcionira. Taj začarani krug, smatra Beljak, treba presjeći i napokon početi raditi. Ako to bude, ako se to bude napravilo u sljedećih nekoliko tjedana, dana, onda će vlast opstati, onda će vlada opstati. Onda ću ja biti prvi taj koji će čestitati premijeru Oreškoviću na dobro napravljenom poslu. No Beljak se istaknuo je, boji da premijer ne razumije gdje je, no nada se da će se okružiti s ljudima koji će mu ukazati na prave probleme u Hrvatskoj i da će ih početi rješavati. Kad ukinete pečat, to nije reforma, napomenuo je. Jednako tako ukidanje komunalne naknade je udar na već i onako siromašne gradove i općine. Hrvatsku treba decentralizirati, Vukovaru treba ostaviti sve izvorne prihode i tada će grad procvasti. To su reforme i to neko premijeru mora objasniti, zaključio je prvi čovjek HSS-a. Hrvatski strukovni sindikat medicinskih sestara i tehničara proslavio je 25. godišnjicu rada i djelovanja. Čelnica sindikata Ankica Prašnjak naglasila je kako nisu zadovoljni s trenutnim položajem medicinskih sestara i tehničara u Hrvatskoj, koji se sve više odlučuju na odlazak u inozemstvo, te kako u javnom zdravstvenom sustavu nedostaje između 8 i 12 tisuća medicinskih sestara. Izrazila je nadu da će ministar zdravlja Dario Nakić ostati kod svojih riječi i ukinuti zabranu zapošljavanja za medicinske radnike, a posebno za medicinske sestre i tehničare, s obzirom da se njih čak 2100 trenutno nalazi na burzi rada. Sindikat medicinskih sestara i tehničara ima 12.000 članova od ukupno 20.000 sestara i tehničara koji rade u javnom zdravstvu. Svečanosti u povodu 25. godišnjice sindikata prisustvovao je i predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner, koji je istaknuo značajnu ulogu koju medicinske sestre imaju u njezi svakog bolesnika. U organizaciji Upravnog odjela za međunarodnu suradnju Vukovarsko-srijemske županije, Savjeta za europske integracije Vukovarsko-srijemske županije, studenti veleučilišta Lavoslav Ružička slušali su predavanje na temu Hrvatska i fondovi Europske unije. Zanimanje među studentima bilo je veliko jer, kako se moglo čuti, za njih je bila ovo prigoda da se upoznaju s načinom izrade projekata te koliko smo uspješni u povlačenju novca i koliko u idućem razdoblju kroz razne fondove ga možemo povući. Ova studentica treće godine trgovine veleučilišta u Vukovaru planirala je nastaviti školovanje u Osijeku, no zbog već kroničnog problema nedostatka financijskih sredstava za sada će se morati zadovoljiti stečenom diplomom na veleučilištu. Ovo predavanje je shvatila kao nadogradnju onoga što je na jednom od kolegija svojevremeno slušala. Nakon studiranja želja joj je pronaći posao. Tko zna, kaže ova studentica, možda i na pisanju projekata za povlačenje novca iz EU fondova. Mi smo već iz jednog kolegija pisali projektni rad i to mi se baš sviđa. Smatram da bi se mogla pronaći u tome, tako da vidjet ćemo još. Imam par nekih ideja, pa ćemo još vidjeti. Danas studentima želimo općenito predstaviti koji sve fondovi su na raspolaganju, što se konkretno može iskoristiti, znači u ovoj perspektivi financijskoj 2014-2020, da jednostavno znaju što sve ima. Zapravo, što su to strukturni fondovi, što je to program ruralnog razvoja iz kojeg se fonda financira. Predstavljene su im i agencije i lagovi koji rade na području Vukovarsko-srijemske županije. Studenti su nadalje
dalje doznali da su trenutačno aktualni natječaji prekogranične suradnje sa Srbijom, Mađarskom, Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom. Evo recimo iz ovog trenutnog poziva, to je prvi poziv prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija u financijskoj perspektivi 2014-2020. Mogućnost je povući do 1 milijun eura po jednom projektu. Što je, kako je navela Valentić, konkretan novac, a za njegovo povlačenje treba uložiti mnogo truda. Trenutno i upravni odjel za međunarodnu suradnju Vukovarsko-srijemske županije, agencija HRAST, pripremaju projekte koje ćemo prijaviti na taj poziv i zaista ako se povuku nekoliko milijuna eura, to je, pretpostavljate, će biti značajno za područje naše županije. A koji su to primjeri dobre prakse, studenti su doznali od više voditeljice projekta u Agenciji za razvoj Vukovarsko-srijemske županije HRAST. Govorila im je o nedavno završenom projektu Modernizacija kurikuluma, vježbenička tvrtka, čiji je nositelj bila Ekonomska škola iz Vukovara. Riječ je o projektu vrijednom više od 1.200.000 kuna. Završen uz niz aktivnosti, edukativnih aktivnosti, aktivnosti same modernizacije kurikuluma, tako da rezultati koji su indikatori koji su polučeni iz ovog projekta smatraju se vrlo uspješnima. Pred ovim mladim ljudima je budućnost i možda sutra jednako tako i uspješno realizira neki od projekata u povlačenju novca iz EU fondova. To je budućnost i svaka nadogradnja u cilju znanja, zlata je vrijedna. Braća Kozarac, Đuka Begović, Joza Ivakić, Tena i majstorica Ruža. Oživjeli su bogatu književnu povijest grada Vinkovaca, ovoga puta kroz naziv Slavonska krv vinkovačkih književnika. Autorsko pero Vinkovačka turistička zajednica ovoga puta povjerila je Marku Sabljakoviću, ravnatelju amaterskog kazališta Mika Živković iz Retkovaca, čiji članovi utjelovljuju navedene likove. Preteča ovoj, drugoj živućoj povijesti, povjerena je glumcima kazališta Nova scena, a obje će naći svoje mjesto u turističkoj ponudi grada Vinkovaca i turističkih agencija. U njega su smeđe oči, a prkovi crni, krupni, veliki. Pravi šokački prkovi. Nema ti divnije žene od šokice, zna on često kazati. Ivan Kozarac, rođen sam 8. veljače 1885. U Vinkovcima na Krnjašu. S kojeg potječu velikani hrvatske književnosti. U programu turističke zajednice grada Vinkovaca i službeno postoje dva programa zvana Living History ili ti Živuća povijest. Uzavrele šokačke krvi i tvrdog mentaliteta ne nedostaje ni u ovoj drugoj izvedbi naziva Slavonska krv vinkovačkih književnika, proizašlo iz pera ravnatelja kazališta Mika Živković iz Retkovaca. Tako da sam u taj scenarij uklopio Jozu Ivakića, Josipa Ivana Kozarca i najpoznatije likove iz njihovih djela, to su Tena, Đuka Begović i majstorica Ruža, koje smo evo oživjeli ovdje na ovom prostoru ispred gradskog kazališta u Vinkovcima. Ja se nadam da će biti još nekih lokacija. Uhvatiti se u koštac s djelima koja su odavno ušla u književne anale te pretočiti u 20 minuta scenskog nastupa nije bio lak zadatak. No kako je tanka granica između amaterizma i profesionalizma, glumci amaterskog kazališta Mika Živković, koji utjelovljuju vinkovačke velikane i velikanke, višeno profesionalno svladali su zadatak. Pijte, ločite! To je luda nad ludama, moj rođeni čača Šima, eto Begovića sačuvao, a sin mu njegov Đuka, eto rasipa. Ovim, na ovaj način želimo ponuditi na izbor svim posjetiteljima dva programa iz Živuće povijesti, dakle mogu birati jedan onako možda da kažem kostimirani, iako možemo vidjeti da su i u ovom slučaju glumci kostimirani, ali možda su ovo kostimi bliži našem vremenu i ljudima. Projekt turističke zajednice grada Vinkovaca dobio je obogaćen program. Stari Vinkovci Bana Šokčevića u izvedbi vinkovačkog kazališta Nova scena preteča su slavonskoj krvi vinkovačkih književnika. I jedna i druga verzija postoje s ciljem potiskivanja od zaborava, ali i obogaćivanja turističke ponude grada na Bosutu, koju će, nadaju se organizatori, prepoznati i turističke agencije. Kako vukovarski mališani provode dane u vrtiću moglo se vidjeti danas na središnjem Vukovarskom trgu, gdje je održana prezentacija rada s djecom u vukovarskim vrtićima Vukovar 1 i Vukovar 2 povodom dana dječjih vrtića grada Vukovara. Plesalo se, pjevalo i igralo, a svoj su talent pokazali i mali glumci.
Dan dječjih vrtića tradicionalna je manifestacija koja za cilj ima pokazati kako djeca provode dane u vrtiću i koliko je boravak u vrtiću važan za njihov razvoj. Dok se svi u današnje vrijeme žale na visoke cijene u trgovinama, ovi mali proizvođači prilagodili su se krizi pa svoje proizvode prodaju po vrlo povoljnim cijenama. A kakve su cijene? Jeste skupi? Jedni su prodavali, drugi su pecali. Jel vi to na Dunavu pecate? Da! Dok su mali prodavači prodavali, a ribići pecali, ostali mališani pokazali su kako izgleda jedan dan u vrtiću, što rade i kako se igraju. Pravimo grlice i narukvice. Igramo se sa kockama, za autićima, radimo zadatke. Kao i svakodnevno u svojim vrtićima, djeca su i na trgu pokazala svoju kreativnost i maštovitost. I vukovarske djevojčice i dječaci u vrtić jako vole ići. Zato što ima puno djece, ima igračaka. Voliš li ti ići u vrtić? Da. A zašto? Zato što ima puno prijatelja. Djeca vole tako praktično manipulativne aktivnosti, to ih jako veseli i uživaju u tome. Kao i u tjelesnim aktivnostima, plesu i trčanju. Polazak u vrtić je izuzetno važan za djecu kako bi se ponekad radilo na razvoj njihove samostalnosti i socijalizacije. To je osnovni zadatak dječjih vrtića, onda uz to ide i naravno i spoznani razvoj, emocionalni razvoj i tjelesni razvoj. Prezentacija rada na središnjem gradskom trgu već je tradicionalna manifestacija organizirana u okviru Dana dječjih vrtića grada Vukovara. To je samo jedna u nizu aktivnosti koje organiziramo u sklopu Dana dječjih vrtića. Znači, već smo imali stručno predavanje za naše odgojiteljice i stručne suradnice u dječjim vrtićima u cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji i gradu Vukovaru u organizaciji Udruge Terina. Također, naše odgojiteljice su odradile jednu predstavu za djecu grada Vukovara. A djeca grada Vukovara, točnije mali predškolci, također su napravili predstavu za svoje sugrađane u kojoj su oživjeli mnogim mališanima omiljenu ježevu kućicu. Dođi na ručak u moju lovu, požuri trkom, ne žali nogu. Čestitke mališanima i njihovim tetama upućene su iz gradske uprave, iz koje najavljuju početak radova na proširenju vrtića na Mitnici. Činjenica je da evo nastojimo što više poboljšati uvjete u samim vrtićima, tako će u sljedeće dva mjeseca krenuti izgradnja, odnosno proširenje vrtića na Mitnici, koji trenutno ima najveću potrebu za novim prostorom, a na zadovoljstvo naše djece. Boravak vukovarske djece u vrtićima sufinancira grad. Pa grad Vukovar sufinancira pohađanje djece u vrtiću sa nekih 900 kuna po djetetu. Ostatak podmiruju roditelji i na taj način izlazimo im maksimalno susret. Vukovarski vrtići Vukovar 1 i Vukovar 2 trenutno broje 691 polaznika, od kojih će njih 171 vrtićke igračke, priče i zabavu sljedeće jeseni zamijeniti školskim klupama i knjigama. Dnevnik je gotov. Ostanite uz Vinkovačku televiziju. U 20 sati ne propustite emisiju Život piše priče, u kojoj vam ovoga puta donosimo priču ljudi koje život nije mazio, no unatoč svemu pronašli su put i krenuli dalje. Hvala vam za pozornost i ugodna večer.